Ekipa, pozdrav, evo s AliExpressa su mi došla strujna kliješta za istosmjernu izmjeničnu struju Ovon CM2100 model. Cijena je trenutno na AliExpressu je nekih, mislim da je 45 eura za model bez Bluetootha i 55 eura za model sa Bluetooth povezivanjem s mobitelom. Zanimljivo, izrađeni su stvarno kvalitetni, znači ovo je nešto gumirano, nije plastika. Slušajte kako ovo zvuči, ovo je plastika, a ovo je guma. Super izgleda, sa točkićem birate način rada, znači ima voltmetar, ampermetar, znači voltmetar izmjenični istosmjerni, ampermetar izmjenični istosmjerni za tri range-a, 2 ampera, 20 ampera i 100 ampera. Ima ovaj non-contact voltage, znači mjeri da li je u blizini nekakav izvor napona. Imamo ovdje ventilator upaljen. Znači bipa, pokazuje jednu crticu da je nizak napon. Više crtica i brže bipa ako je napon veći, znači možete s tim naći žice u zidu ako su pod naponom, to jest vidjeti da li je, ako utičnicu tikač ili nešto mijenjate, vidjeti da li je osigurač isključen umjesto ispitivača. Može mjeriti kapacitet, otpor, diode i normalnu provodnost i plus frekvenciju. Kažem, znači praktički je multimetar, a glavna mu su mu funkcionalnost ova strujna klješta. Znači, evo, imamo ovdje taj ventilator upaljen na 12 V. Znači to je istosmjerno, vam piše AC. Znači izabraćemo na select DC. I evo sad neku vrijednost pokazuje, zato imamo ovu zero tipku. Znači kad namjestite instrument da ćete mjeriti u točan položaj kako ćete mjeriti struju, onda stisnete zero da on poništi vrijednost na nulu i onda klještima obuhvatite žicu u kojoj mjerite struju i to je najtočnije mjerenje, znači ja sad 116, znači 0,116 ampera, 112, vidite kako opterećuje ventilator, struja će rast. Znači ja sad nemam s čim uspoređivati pošto nemam nekih profesionalnih instrumenata, ali možete pogledati na drugim YouTube kanalima, ljudi, profesionalci su ga testirali i ispada da je stvarno točan i precizan. Tako da svakako preporučujem, znači osim istosmjerne struje može mjeriti izmjeničnu, postupak isti, samo onda ne morate na nulu podešavati, kod izmjenične struje to nije potrebno. Ima pozadinsko osvjetljenje, to jest nije pozadinsko već prednje opterećenje, osvjetljenje ekrana, znači ovo je hold, a kad duže držite onda upali svjetlo. Ja sad ne znam jel se vidi, ugasit ću ovaj reflektorčić svoj, možda uspijete vidjeti kako je osvjetljenje, ovdje se vidi sad, znači normalni LCD. I kažem, stvarno je super. Ako ćete mjeriti napon, dobijete sa njim ove žice, znači crveno u crveno, crno u crno. Prebacimo na napon, automatski range, gasit ću osvjetljenje. I znači ako izmjerimo napon ovdje, trebalo biti oko 12 V. Evo ga, znači 12,4, 27, 28, 29 V. Kažem, super, da možemo vidjeti ako zaustavljamo ventilator, sad se opterećujemo ga, napon pada, a ono u tisućinkama dole, ništa posebno. Kažem,
stvarno je precizan. I osim, znači, ovaj skuplji model ima povezivanje sa Bluetoothom s mobitelom. Znači, držite ovu zero tipku duže, upali se Bluetooth. Na mobitelu instalirate aplikaciju Ovon iMeter, u uputama imate bar kod za skenirati, upute su dosta opsežne na engleskom naravno. Znači, iMeter upalite, dodate device, nakon što ste upalili ovdje Bluetooth ikona blica i evo vidi se BDM. I evo ga, znači dobijete ovdje na mobitelu, možete očitavati vrijednost instrumenta, što je super. Bluetooth domet je, ja sam ga probao na 5 metara bez prepreka do duše i radi bez problema, što znači da možete instrument spojiti na žice, ne znam, u strujnom ormaru, sići s ljestava i gledati kako se ponaša, što već mjerite, kažem, stvarno, stvarno korisno. Kad kliknete dobijete i kontrole, znači možete mijenjati, evo, izmjenični napon, isto smjerni napon, znači možemo mijenjati, evo, znači točno vidite što je trenutno odabrano na instrumentu. Možete start to record, tipka, on odspoji Bluetooth od instrumenta i počne snimati mjerenja na instrumentu. Može imati jedno mjerenje u memori instrumenta, mislim da je do 10.000 sekundi koliko sam vidio. Znači, jedna sekunda i piše do 10.000 sekundi. I to može, znači, snimati bez da vam je mobitel spojen s instrumentom. I onda stisnete record read i dobit ćete očitanje koje je snimio instrument na svoju memoriju. Osim toga imate i data chart, znači uživo vam pravi grafikon i dol pokazuje vrijednosti mjerenja. Evo možemo, znači, na struju opet prebaciti na ovu žicu od ventilatora. Izabrat ćemo DC. I evo sad možete vidjeti kako se to ponaša ovdje kad ja, znači, znači možete ovaj grafikon podešavati, jer recimo ja sam staviti to na zero i spojiti ovdje da mjeri struju. I znači poništit ću ovo da krene iz početka. I evo vidite, znači dole vam očitava vrijednosti, ovdje crta grafikon sa vrijednostima. Znači sad stalno prilike isto, ali evo ako krenem zaustavljati ventilator, struja će početi rasti. Sad je već 129. Pustim. Znači negativna je struja ovdje jer sam spojio na drugu žicu. Evo možda će biti jasnije ako spojim na pozitivnu. Sad ćemo iz početka poništimo. Naravno da teku možete sačuvati. Evo vidite, sad je plus struja. I evo, znači kad počne zaustaviti ventilator, struja će početi rasti. Na grafikonu vidite kako raste gore. Pustim. Struja se vraća u normalu. Znači praktički kao mali osciloskop, ne prevelike rezolucije. Znači, to je instrument koji, i to je to. Evo kažem, čini se stvarno dobar instrument, 55 eura sa Bluetoothom, 45 eura bez Bluetootha, s tim da mi se čini ko koristi da bi mu Bluetooth bio koristan, jer može daljinski raditi mjerenja i sačuvati mjerenja na mobitelu i poslije analizirati. Kažem, stvarno mi se čini ok za tu cijenu. Znači, kod nas nema za 55 eura čak ni nema i strujna klješta koja ima iste smjernu izmjeničnu struju zajedno, tako da ovo je relativno dobra cijena. Link za kupovinu ću ostaviti ispod videa. Znači link na AliExpress, cijena je sa PDV-om i sa poštarinom za Hrvatsku.
ako živite izvan Europske unije, onda će vam cijena biti manja, ali će vam vjerojatno stati na carini. Kod nas u Hrvatskoj i Europskoj uniji ne staje na carini ako pošto smo već platili AliExpressu PDV i poštarinu. Evo, to je to, znači Ovon CM2100 i CM2100B sa Bluetoothom. Svakako preporučujem ako vam trebaju strujna klješta u kombinaciji sa ostalim, znači kapacitet, ohmmetar, diode, provodljivost, frekvencija, sve ima. Evo, to je to, nadam se da nisam nešto zaboravio, ako jesam pitajte ispod videa, ali ispod članka na blogu, zapratite me na YouTube-u, na Facebooku i na bswireless.hr, to je moj blog, tamo možete se preplatiti na newsletter da na e-mail dobijete obavijest o novim člancima. Evo, to je to, lijep pozdrav!